razgovori. Dakle, ministri su danas izvijestili vodstvo stranke o razgovorima koje vode, dakle, ministar Malenica, recimo to tako, skromni ministar za državne službe, a ministar Piletić za javne. Tu su svi ostali ministri na koje se to odnosi, osobito dva koja su posebno bitna s obzirom na broj zaposlenih, to su Beroš i Fuchs. Ja mislim da svako ko hoće realno pogledati, može imati sljedeću optiku. Da, ovo su najveća povećanja ikada. Nikad nije bilo ovakvog prijedloga povećanja, temeljem novog zakona, temeljem avansa koji je isplaćen u lipnju prošle godine i svega ovoga što se treba dogoditi nakon što vlada donese uredbe. Podsjećam, ovo nije kolektivno pregovaranje. Ovo je uredba, dakle, recimo to tako, jednostrani akt koji svak može reći što misli. Mi smo obavili transparentnu proceduru, nju je započelo po zakonu Državno odvjetničko vijeće, mogu se javiti svi pravnici u Hrvatskoj koji žele to biti da ispunjavaju uvjete. Ovi koji su se javili provjereni su od strane Državno odvjetničkog vijeća, održana je javna rasprava u Hrvatskom saboru, saslušanje trajalo više sati i javnost i zastupnici su mogli vidjeti što kandidati nude i kakvi su. Mi smo obavili isto tako vrlo temeljit razgovor sa svim kandidatima na razini povjerenstva kojeg je vlada oformila. Nakon tih razgovora je povjerenstvo donijelo jednoglasnu odluku da je od kandidata koji su se kandidirali, gospodin Plenković bio